rimasero proprio sopra il FSM. Koja li je tajna, jak je bolje, Dejana Nemčića, koja li je tajna? Koja li je tajna, jak je bolje, Dejana Nemčića, koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka koncentracija. Kažu da u očima jasno sreća vidi se. Recimo stalno uzdizanje sebe ukazuje na probleme s egom. Uspano se izjeda, možda smanjena energija. Smanjena energija nije dobra, nije lijepa. A mladi moraju biti promjena. U svijetu, u svijetu, u svijetu. Biti promjena. U svijetu, u svijetu. Sreća što postoje ljudi koji daju primjer. Ne moraš se truditi, izmišljati to po hodu. Sve ti piše, sve u Bibliji piše. Josip radi, Mara moli, Isus ljubi, uči prašta, Isus ljubi svakog grešnika. Hodao po vodi, liječio bolesne, na križ raspet za čovjeka, umro, uskrsnu i to je sve. I ne može bolje, dao nam je primjer, dao ti je život, daj ga iskoristi, dao ti je talent, pa umnoži, pa podijeli, budi promjena, budi promjena, budi promjena. Bože zdravlja, budi promjena. Se pokreni, budi promjena. Možeš dati više od sebe, budi promjena. Mladi zdrav si, to je istina, budi promjena. Mladi moraju biti promjena. U svijetu, u svijetu, u svijetu. Bit, bit, biti promjena. U svijetu, u svijetu. Sad.